Moj me dečko tukao kada bi juha bila hladna. Također me tukao kada bi bila vruća. Sve uvijek bila moja greška. Rekao je da sam loša majka, loša domaćica. Tukao me kada su djeca bila bučna. Bio je nasilan kada bih stavila djecu na spavanje prije njegova povratka. Izgubila sam svo samopouzdanje. U skloništu sam mjesec dana i pokušavam izgraditi budućnost za sebe i svoju djecu bez njega. U početku sam smatrala da je njegova ljubomora znak ljubavi, zato sam ignorirala njegovu nasilnost. Voljela sam ga i vjerovala da će prestati nakon nekog vremena. Kako bilo, s ratom se situacija pogoršala. Moja nacionalnost postala je novi razlog da me maltretira. Ja sam Srpkinja, a on musliman. Prošla sam kroz pakao. Dovodio je kući svoje suborce i prisiljavao me da im ljubim čizme. Ti srpska kurvo, tako su me zvali. Nakon 12 dana provedenih u bolnici, odlučila sam uzeti dijete i napustiti ga. Sada sam u skloništu i nadam se da ću promijeniti svoj život. Ženska kuća prikazuje nasilje koje je svugdje oko nas, ali većina nas ga je odlučila ignorirati. Svaka maska predstavlja jednu ženu žrtvu obiteljskog nasilja iz cijeloga svijeta. Iako na prvu sve maske djeluju slično, svaka od njih nosi svoje ožiljke i priču. Maske su nastale na radionicama autonomne ženske kuće u Zagrebu na kojima je autorica pružala psihičku pomoć zlostavljanim ženama, te su one odljevi pravih lica. U svakoj masku postavljena priča koja nam govori koliko banalna stvar može biti povod ovako stravičnom činu.